Predstavnici predškolskih ustanova iz Varaždinske županije imali su priliku saznati više o mogućnostima korištenja edukativnog materijala iz područja promicanja zdravlja u predškolskoj dobi, živjeti zdravo u vrtiću, na edukaciji koja je održana u Varaždinskoj županijskoj palači. Edukacija je jedna od aktivnosti projekta Živjeti zdravo, sufinanciranog sredstvima Europskog socijalnog fonda koji se provodi u cijeloj Hrvatskoj. Želimo osnažiti, dati podršku ljudima da vode zdrave stilove života u smislu promicanja tjelesnog, mentalnog i spolnog zdravlja, uz to što radimo edukacije, razne promidžbene aktivnosti, isto tako pokušavamo stvoriti okruženja koja podržavaju provedbu zdravih stilova života. Cijeli projekt je sveobuhvatan, znači se odnosi na sve dobne grupe i provodi se u svim okruženjima. Danas smo se našli vezano uz jednu od aktivnosti ovog projekta, Živjeti zdravo u vrtiću, koja se odnosi na naše najmlađe. Znamo da je usvajanje zdravih stilova života i zdravih navika, ako je od najranije dobi, da će se najduže zadržati, da je najučinkovitije. Tako da smo mi u Nacionalnom zavodu za javno zdravstvo s pomoć različitih suradnika napravili jedan edukativni materijal koji se nadamo će biti koristan vrtićima kako bi im dali dodatnu podršku u tome što svakodnevno rade u učenju djece da zdravo krenu u život. Predstavnici dječjih vrtića upoznali su se s edukativnim materijalom te na koji se način koristi i kako im može pomoći u radu. To je jedan edukativni priručnik koji služi vrtićkim djelatnicima da im se olakša provedba aktivnosti i igre koje zapravo oni rade s djecom, jer u djetinjstvu je učenje kroz igru najučinkovitije, da bude usmjereno da djeca nauče onih pet glavnih poruka koje bi recimo svako dijete koje je završilo vrtić trebalo o zdravlju znati. To su poruke: započni dan doručkom, svaki dan izađi s prijateljima na igru van, znači tjelesna aktivnost u društvu, šarena hrana svakoga dana za zdravlje mališana, jedi raznobojno, raznovrsno, voda ti daje super moći jer voda nam je stvarno za sve funkcije jako važna, i dok spavaš rasteš, jer spavanje kao jedna od navika koja doprinosi zdravlju je jako važna, a često zanemarena. Županijski zavod za javno zdravstvo surađuje s vrtićima unazad 10 godina. Jer smo sami osmislili aktivnosti iz programa Mali i zdravi. Radi se o 9 zdravstveno-odgojnih autorskih priča, slikovnica koje smo i dali na korištenje još 2018. godine u jednoj verziji vrtićima, i to u online izdanju u obliku prezentacija da mogu koristiti u svojim vrtićima, a i sami smo pohodili brojne vrtiće sa tim radionicama i prisustvovali. Svrha toga je bila da se i razbije strah djece prema zdravstvenom osoblju. Mi smo uvijek dolazili u kutama i djeca su stekla jedno pozitivno iskustvo u tom smislu, jako dobro su reagirali na te priče, a priče tretiraju različite zdravstvene teme na djeci adekvatan način. U projektu Cardia Protect, u kojem smo mi zajedno u partnerstvu sa Varaždinskom županijom i Domom zdravlja, mi smo uplanirali te aktivnosti nadograditi na način da smo iznova ilustrirali i otisnut ćemo te slikovnice tako da ih možemo dostaviti svim zainteresiranim vrtićima i u fizičkom obliku, a isto tako ćemo i provoditi radionice. Tako da danas smo iskoristili evo ovaj moment i ovaj sastanak u sklopu nacionalnog programa Živjeti zdravo da s njima dogovorimo buduće aktivnosti u ovom našem projektu. Aktivnosti programa Živjeti zdravo provedene su u Novom Marofu, gdje su uređena hodačka staza i organizirane aktivnosti hodanjem do zdravlja, koje će se nastaviti i dalje. Opremljen je jedan dječji park sa pomagalima za djecu, igralima, i to je u sklopu te staze zapravo, tako da je odlična prilika da se roditelji onda druže sa svojom djecom, a uz to postoji osoba koja koordinira te aktivnosti volonteri, to su takozvani volonteri u parku, tako da se djeca mogu družiti na jedan organizirani način. Evo, tako da ćemo i to prikazati kao rezultat ovog dosadašnjeg projekta. Iskustva su jako dobra, građani su jako dobro prihvatili tu stazu i koliko ja imam informacije tamo se redovno ta pomagala koriste, i kompletno rekreacijski park uz tu stazu je opremljen sa spravama za rekreaciju, što onda omogućava stvarno jednu održivost tog projekta i dalje.
Aktivnosti projekta, ali i edukativni priručnik utjecat će na rješavanje brojnih zdravstvenih problema kod predškolaca. Znamo već da postoje djeca u vrtićkoj dobi koji imaju velikih problema i to su psihosocijalni problemi, ne samo fizičke prirode, i sa debljinom i sa njezinim posljedicama, tako da danas nije izuzetak da već vrtićka djeca imaju dijabetes mellitus tip 2, recimo, što je stvarno veliki problem. I u tom smislu mi imamo i brošuru koju dajemo roditeljima. Djeca komuniciraju sa svojim roditeljima nakon provedenih radionica u vrtićima, tako da imamo priliku evo dohvatiti na taj način i roditelje, jer roditelji su ti koji kreiraju zapravo dječji jelovnik i utječu na djetetove navike. Jedna od važnih navika predškolaca je zdrava prehrana. Naučiti djecu da prihvate voće, povrće u dovoljnoj količini, da to bude za njihovo zdravlje, da prihvate variva, kuhane obroke, da ne jedu toliko prženo, masno u tom smislu, i da izbjegavaju slatkiše i da umjesto slatkiša koriste voće. Željela bih u svoje osobno ime i u ime našega župana gospodina Andrelka Stričaka podržati naše kolegice iz Zavoda za javno zdravstvo što su se priključile, odnosno već niz godina aktivno sudjeluju u provedbi nacionalnog projekta Živjeti zdravo, jer kao što znamo preventivne mjere, odnosno zdravi život, to nam je najvažnije na očuvanju zdravlja. Kao što znamo, Varaždinska županija kao svoje prioritete u svom mandatnom razdoblju izdvojila je upravo zdravlje, odnosno obrazovanje, i drago mi je da smo danas posvećeni zdravlju upravo naših najmlađih i da ćemo osmisliti, odnosno da su moje kolegice osmislile način kako u suradnji sa voditeljicama vrtića, odnosno odgajateljima, što ranije uvesti zdrave životne navike u najraniju životnu dob, jer ako izgradimo te životne navike u najranijoj dobi, gotovo sigurno će one ostati trajno zabilježene. Edukacija je održana u organizaciji Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, Društva medicinskih sestara dječjih vrtića Hrvatske te Udruge medicinskih sestara.